Krogreen. Projekt za održivu budućnost Hrvatske uz snažnu ulogu naše dijaspore. Dragi prijatelji, ova poruka je poziv na razmišljanje. Nije mi cilj nikoga uvrijediti, ali vjerujem da je vrijeme da se probudimo. Čovjek može imati sve bogatstvo svijeta pred sobom, ali ako ga ne prepoznaje, on ostaje siromašan. Da li vam je poznato da Hrvatska uvozi više od 50% hrane, dok naše njive stoje prazne i neiskorištene? Hrvatska uvozi hranu proizvedenu negdje daleko, često špricanu i kemijski tretiranu. A onda se pitamo, zašto smo sve više bolesni? Imamo ono što druge zemlje sanjaju, čistu vodu, bogato tlo, sunce i prostor za zdravu proizvodnju. Nasljeđe od Boga i prirode. Izrael je od pustinje stvorio raj. Irska je vratila svoje ljude. Njemačka hrani svoj narod iz vlastitih polja, a mi još spavamo. Gandhi je rekao, ljudi moji, budite promjena koju želite vidjeti u svijetu. To vrijedi za vas i za hranu na vašem stolu. A Hipokrat je rekao, neka hrana bude tvoj lijek, a lijek neka bude tvoja hrana. Hrvatska ima još jednu Hrvatsku, milijune ljudi izvan granica. Mladi koji nose srce domovine u sebi i žele se vratiti. Stekli su znanje, kapital i iskustvo u svijetu, a sada to žele uložiti ovdje, u obiteljske tvrtke, u hrvatsku zemlju, u svoju budućnost. Prvi put stručni tim ponudio je rješenje, projekt koji spaja znanje, prirodne resurse i nove generacije, projekt budućnosti. Vrijeme je da shvatimo, zdrava hrana nije luksuz, ona je temelj našeg života. Hrvatska to može, Hrvatska to mora. Ne dopustimo da nam zemlja leži neiskorištena. Ovaj projekt je naša šansa, prepoznajmo je i krenimo zajedno prema cilju. Bog nam je dao bogatu zemlju. Na nama je da je pretvorimo u zeleni raj na zemlji, u novu zelenu budućnost. Wendell Berry, američki pisac i farmer, rekao je, ljudi su uništili zemlju jer su mislili da nisu odgovorni za ono što jedu. Ako osjećaš da ovaj video nosi vrijednu poruku, pomozi da je čuju i drugi Hrvati. Podijeli je. Krogreen. Projekt za održivu budućnost Hrvatske uz snažnu ulogu naše dijaspore.